tek će danas trening i sutra prije podne trening dati sliku na koga mogu računati u ovoj utakmici, koja nosi sa sobom veliko, kao ste čuli, veliko zanimanje i ovdje u Rijeci i po cijeloj Hrvatskoj, a to je samo u cijeloj Hrvatskoj, a to je samo dobro. Znači, govori se o nogometu, govori se u Hrvatskoj ligi koja postaje prepoznatljiva, a na nama je sada akterima da sa dobrom partijom, da sa dobrom igrom pokušamo i dići nivo same igre. I zbog toga, kad ti dolazi ovako ambiciozan, motiviran protivnik, kvalitetan protivnik u svim segmentima, onda je najmanje što moraš napraviti biti ovako jednako angažiran, motiviran, kvalitetan kao je on. Sigurno jedna neizvjesna utakmica, jedna utakmica koja se neće odlučiti baš ovako jednostavno, gdje može na kraju presuditi jedan zalutali udarac, jedna kvalitetna reakcija pojedinca, iako mislim da je baš kvaliteta ekipe jedne i druge najveći forte oba protivnika sutra. Mi sigurno bez Škarabota, bez Mujanovića iz kadra iz Pule, sa nekim upitnikama kojima moramo još riješiti. I to je evo sa moje strane sve. Neka bude fair, neka bude korektno, ali neka bude vatreno, a neka bude neizvjesno, a normalno naša želja, cilj, i mi moramo sve napraviti, napravit ćemo sve da dobijemo ljutog rivala. Hvala.